Općina Medulin, usprkos korona krizi, proračunom je osigurala preko pola milijuna kuna za stipendiranje učenika i studenata s njenog područja. Općina ovih dana objavila novi natječaj za stipendiranje učenika i studenata, a na njega se mogu javiti svi studenti iz područja općine Medulin s ukupnom prosječnom ocjenom u posljednje dvije godine najmanje 4.0 za studente prve godine, odnosno 3.0 za studente viših godina studija, te učenici koji imaju dječji doplatak. Stipendije su za studente 800 kuna, a učeničke stipendije su 500 kuna. Što se iznosa tiče, do prije par godina smo stvarno bili pri samom vrhu po iznosima, u međuvremenu su se i ostale lokalne uprave uskladile, neke su nas i prestigle, ali po iznosu smo sada još uvijek u nekom prosjeku, ali kažem, nadprosječni smo po broju stipendije koje izdajemo. U svakom slučaju, što se stvarno tiče proračunskih mogućnosti u ovoj godini, da idemo povećavati iznos stipendije, bi imamo u konačnici smanjili broj novih stipendija i to nam nije želja jer stvarno pokušavamo održati standard i omogućiti svim studentima na prvoj godini, znači oni koji su novi, zahtjevi za stipendije da ipak realiziraju neku pomoć od strane općine Medulin. Lani je tako podijeljeno 82 studentske i 9 učeničkih stipendija. Novost je ove godine što je rok za prijavu na natječaj produljen 28 dana. Naime, kad smo pozvali, odnosno objavili natječaj za stipendije, dali smo rok do 25.9. za dostavu potrebne dokumentacije, ali budući da, zbog različitih režima na pojedinim fakultetima, nije bilo moguće od samih fakulteta dobiti potrebnu dokumentaciju, onda smo taj rok produžili do 12.10. Tako da, evo, pozivam svih da se jave, prijave, učeničke stipendije, ne, one ostaju dalje do 25.9., ali studenti mogu dostaviti prijave do 12.10. Tako da pozivam svih da se jave i veselit će nas ako se jave što većem broju. Prijava treba biti u papirnatom obliku sa svim obveznim prilozima, te se podnosi u zatvorenoj omotnici osobno ili poštom. Predati se može u pisarnici općine Medulin ili preporučenom pošiljkom na adresu općina Medulin, centar 223 Medulin. Inače, svi detalji mogu se pronaći na internetskim stranicama općine. Ovo i drugim aktualnim općinskim temama donosimo u sutrašnjem izdanju Medulinske kronike u 20:30.